hoće mene da slika tu sad. Sale! O, ko je došao to? Vadi njega pokusaj za ovdje, opa. Pa nego, kako? Aj, prosim. Tu je, radi, radi, snima, snima. Stani, ne mrde. Snima. Ajmo, beži. Ajde. Kad se maršal reći što imamo obeležja Srbije? Ima reći. To je malo nacionalistički. Nećemo zamjeriti.